ste svi čuli za svjetski poznatog šaptača psima. No Dalmatinska zagora također skriva jednog šaptača, ali ovdje je riječ o konjima. Mladi Igor Nešić cijeli svoj život živi okružen konjima, te naučio je komunicirati s njima. Zbog čega se ostavio uspješne karijere profesionalnog boksača, ali i kako izgledaju njegovi trikovi koje izvodi s ovim prelijepim životinjama, otkriva naš Hrvoje Krova. Ovo je Igor. Na prvi pogled običan mladić, no skriva izniman talent. Da, vjerujem da ovo niste očekivali, ali Igor je pravi šaptač konjima. Jedan od rijetkih koje ove velike životinje slušaju kao da su psi. Igoru je to postalo uobičajeno. Niti je teško, niti je problem, samo koji mora biti odan vama. Moram vjerovati, jer konj kad kraj nekoga leži, daje mu maksimalno povjerenje. A upravo to povjerenje Igor je s konjima gradio cijeli život. Dok su druga djeca htjela igračku, on je želio imati konja. A da se dobar glas daleko čuje, potvrđuje činjenica da ga traže ljudi iz cijele zemlje. Ljudi me diljem Hrvatske nazvali da imaju problema s konjem. Ja bih rekao da konj ima problem sa njima. I ja bih došao pomoći u biti konju da lakše razumije čovjeka. Sam pogled na ove velike životinje izaziva u čovjeku divljenje i strahopoštovanje. Igor kaže da konj osjeti strah i prije nego što ga mi sami osjetimo. Možda se to i dogodilo dok smo razgovarali, jer meni nije bilo svejedno. On vas kuži i ako krijete nešto. Znači, treba biti onakav... Evo vi! Treba biti onakav kako... Ma nije me strah. I imat volje. Njih jako osvaja upornost. I samo ogromna ljubav, požrtvovnost. Iako je konj možda u meni prepoznao strah, ja sam za svaki slučaj ipak Igoru prepustio uzde. Bio je zaista uspješan boksač, ali ljubav prema konjima ipak je bila jača. No kažem, upravo boks mu je pomogao da shvati konje. Dugogodišnja karijera u boksu, možda to zvuči čudno, ali kao mlad sam imao dosta nastupa koji su jako psihički teški, dali su mi samopouzdanje. A kod konja je to jako bitno jer su oni životinje krda i jako se vole osloniti na nekoga. A taj neko moraš biti i moraš mu biti vodilja. Trenutačno je kod njega 17 konja, od toga su 3 na dresuri. Posao dresera ili šaptača konjima je sve, samo nije lagan. U 3 sata ujutro izašao istale, izvanka sam došao, tako da s njima sam od 0 do 24, mislim da je to presudno. Da s konjom treba biti stalno jer dobiješ osjećaj kako se ponašati uz njega. Jednostavno, ako to želiš, ako to voliš, ako si non stop uz njih, mora biti dobar rezultat. Najviše ponosa na to što je uspio pripitomiti crnog pastuha. Mnogi su pokušali, ali im nije pošlo za rukom. Ima sam samo malo više volje nego drugi. Konj je to izvrsno poprimio i uspjelo nam je i to je mene kao najviše diglo. Živi san svakog dječaka. Konji su mu najbolji prijatelji. Još samo da Severina dođe k njemu, ovaj šaptač konjima imao bi sve.